Prošle noći u realitiju Elita došlo je do šokantnog suočavanja Maje Marinković i Stanislava Krofaka, a tokom reklama Marko Đedović i Ivan Marinković su joj prišli i pokušali da je smire. Maja i Stanislav Danima imaju probleme zbog pisma njegove čerke Vanese, nakon kog je Krofak doneo odluku da totalno stopira odnose sa Majom do kraja realitija, kako Vanesi ne bi priređivao neprijatne scene. Učesnici su imali priliku da odgledaju snimak kam Uroš Rajačić komentariše majne poglede upućene njemu, a Marinkovićeva je odmah stavila do znanja da je Uroš ni najmanje ne zanima. Međutim, Stanislavio je žestoko zapretio, pa poručio da se neće dobro provesti, ako on primeti da stvarno posmatra Rajačića na kvarno, njemu i leđa, ma, boli me uvoza Uroša. Da sam video da gledaš, napucao bih te poručio je Stanislav Maj. Mnogi komentarišu da Stanislav sada na sve načine pokušava da se reši Maje i veze sa njom, jer je shvatio da nema podršku porodice, a Majni najbliži pokušavaju da joj otvore oči. Kako ne bi bila povređena u ovom odnosu, Maja i Stanislav su porazgovarali o svom odnosu i tome šta je dozvoljeno u njihovoj vezi, a Krofak je vrlo striktan kada su u pitanju ovakve stvari, odnosno, flertovanje sa drugim muškarcima.